Evo, prije mjesec dana bio sukob navijača Torcide i policije, potignuto vatreno oružje. Jučer je policija, ministar je izjavio da je upotreba vatrenog oružja bila opravdana. E sad, šta to znači? Jesu li navijači, ja mislim da policija, ako je šaka u pitanju s druge strane kao prijetnja, neće povući vatreno oružje. Vi dakle, komentirate kakvi su protokoli u takvom slučaju. Znači, ili su ti navijači prešli razinu šakačkog nasilja, ili je policija tu iz nekog razloga, ako navijači nisu prešli tu crtu, znači onda je policija prešla tu crtu i upotrijebila, učinila nešto što nije smjela. Ja mislim da je teško, gotovo nemoguće, ne vjerujem u tu ocjenu, dakle, da je upotreba vatrenog oružja bila zakonita i legalna. Dobro, je li zakonito ako je policajac napadnut golom rukom? Je li tu zakonita upotreba oružja? Naravno da nije. Dakle, vi ne smijete upotrebiti vatreno oružje osim ako vam je de facto, znači, ugrožen život, dakle, policajcu ili nekakvoj osobi koju on štiti ili želi zaštititi. Ima još nekoliko. Dakle, ako si radi o bijegu smjesa događaja za kazneno djelo, a za to kazneno djelo moguće kazna 10 godina više zatvora, ili ako je osoba pobjegla iz zatvora od sasluženja takve ovoga kazne, znači krajnje nužno i nužno je obrani, to su četiri stavke kad policajac može upotrebiti vatreno oružje. E sada, dakle, ali policajac ne smije upotrebiti vatreno oružje, dakle, prema masi građana, dakle, zakon je tu vrlo jasan. Tu je još situacija pucanja u zrak, jel? To je sad, doćemo do toga. Dakle, on prema masi građana ne smije upotrebiti vatreno oružje. Ne smije upotrebiti vatreno oružje ni ako postoji mogućnost da usred te upotrebe bude netko drugi pogođen, a ne osoba koju on gađa. Dakle, recimo, vi sad pucate prema nekoj osobi koja se negdje sakriva i sad tu prolaznici su neki drugi, jel? Znači, vi u tom situaciju ne smijete upotrebiti vatreno oružje. Ovdje su sve to ispunjeno. Dakle, imamo četiri tu situacije. Tri situacije gdje su policajci pucali u zrak. Tako je barem informacija s početka te priče. I tu možemo reći da se može opravdati uporaba vatrenog oružja, zato što zakon zapravo predviđa da to nije uporaba vatrenog oružja, jer je to pomoć, zapravo zvanje upomoć i signaliziranje da je policajac u opasnosti. Ali i tako signaliziranje se ne bi smjelo napraviti ukoliko nemate uvjete za uporabu vatrenog oružja, to su ova četiri uvjeta koje sam rekao, jel? Tako da je to može biti s te strane suspektno, ali ok, da se to opravda, rekao bih, u redu. Međutim, ona situacija gdje je pucano, ispaljeno ne znam koliko komada metaka u masu i gdje su osobe ranjene, ja ne vidim načina prema sadašnjim zakonskim okvirima kako se to može opravdati. Dakle, da je bila situacija da je policajac negdje bio u nekakvom čošku gdje ne može se maknuti, ne može izaći, ne može pobjeći i tu će ga pet ovih, kako se zove, navijača sa toljagama i tako dalje, i sad ono, pitanje sekunde ili udaraca, dakle, još dva, tri udaraca i mrtav sam. U toj situaciji, dakle, onda on bi mogao upotrijebiti vatreno oružje, dakle, u nužnoj obrani. Međutim, mi nismo dobili nikakvu informaciju da je bila takva situacija. Dakle, da je policajcu život bio zaista ugrožen, da on se nije mogao izmaknuti, da nije mogao pobjeći i da bi svaki neki sljedeći takav udarac ili nešto tako. Dakle, to što ide nekakva masa na tebe, to što neko tam maše lancom ili nešto tako, to nije još uvjet za upotrebu vatrenog oružja, dakle, na ovakav način. Što se tu dogodilo, zašto to policija ovako pravda? Oni su vjerojatno čekali da vide kako će reagirati građani. Građani su tako bili dosta podijeljeni, jer naravno činjenica je nešto drugo što mi moramo reći. Dakle, policajac ne smije napast. Policajac je predstavnik države, dakle, niko nema pravo napadati ovoga policajca, posebice u nekakvoj masi, posebice sa nekakvim toljagama ili nečim sličnim. Jel? Dakle, i policajac naravno ima u tom smislu pravo braniti. Ali velim, dakle, ako je situacija takva,
onda bismo mogli tu vatreno oružje opravdati, a ovo sve drugo ne. Nikakav podatak za sada iz javnosti nema da bi bila takva situacija da bi se to vatreno oružje moglo opravdati. Ali vidjet ćemo kako će to na sudu završiti. Jel? Da, svakako je da neugodna situacija što god je bilo sa takvim raspletom. Jer gledajte, to se, ja sam bio na dosta utakmica osiguranja i tu na stadionu i bio zapovjednik pojedinih tribina i imali smo dosta situacija sukoba sa navijačima, jel? I tukli smo se s njima, ono, mislim, to je razmjena udaraca, imaš štit, imaš palicu, braniš se, potiskuješ, oni tebe potiskuju. Svi smo bili naoružani, jel? Nikad meni nije bilo na pamet da ja se primim za pištolj, a kamoli da pištolj izvadim van. I da bi u masi pucao, dakle, zato je leto mene napada 10-20 navijača, mislim, nikada se to nije dogodilo. Dakle, jednostavno mi je nepojmljivo, dakle, policija je opremljena, treba biti opremljena, znači oni moraju biti, zašto su poslali tamo ljude koji su nedovoljno opremljeni, znači sa štitovima, sa kacigama i sa svim ostalim. Dakle, to je takva situacija gdje mora policajac biti opremljen na drugačiji način nego što hoda u redovnoj patroli i ophodnji na cesti. Jel? Znači, tu je isto propust ovoga nekakav koji se dogodio. Znači, to su stvari koje ja, to je isto nešto. Dakle, da li je taj policajac dovoljno educiran? Da li on uopće zna da to ne smije? Da li je on uplašen? Pa onda psihički nije dobro pripremljen. Da li on fizički uopće spreman da bi se mogao sukobiti? Jer ako vi fizički niste spremni, a imate razularenu nekakvu masu navijača koji ide na vas, pa vi umirete od straha. Dakle, to je sve sklop mnogih stvari koje se očito ne događaju dobro u policiji.